Kad smo išli sa prošlim natječajem, dakle ovih 38 osoba s invaliditetom koje je zaposleno, ja sam dobivala upite, a što će biti s nama koji nemamo iskustva, pa i ta godina dana je puno. Dakle, same osobe s invaliditetom traže i žele i dokazali su puno puta da mogu raditi. Ono što je važno i meni osobno, a i svim osobama s invaliditetom, da prije svega naša vlada razumije da osobe s invaliditetom jesu korisne ovom društvu i da im treba dati mogućnost. Ništa više, samo im treba dati mogućnost. Treba izjednačiti mogućnosti za osobe s invaliditetom i pružiti im prigodu. Stoga, evo ja posebno zahvaljujem predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću i ministru Božinoviću i njegovim suradnicima što su predložili, ali da je vlada i donijela odluku kojom se omogućava zapošljavanje vježbenika i ja sam sigurna da će i druga ministarstva, svi ostali krenuti putem kojim je krenulo Ministarstvo unutarnjih poslova.